Htio sam početi drugačije, ali maestro je krenuo sa pjesmom Poljubi mi glava te gore. Zato jer je ta pjesma isto simbol naše suradnje. Prošli put kad sam bio tu, poklonio mi je svoje CD sa svojim instrumentalima i na te instrumentale sam snimio neke svoje pjesme. Između ostaloga i ova je upravo na ovu glazbu snimljena. Jedno veliko hvala maestru. A kako je to kad pjesnik ljubi? Sad ćete čuti. Ova pjesma je polako nekako postala već i pjesnička himna. Ti možeš upoznati sreću, iskru života što dušu ti grije, a ljubav nikad upoznati nećeš ako te pjesnik ljubio nije. Nježno ko laho što krošnjom čarlija, toplo ko sunce u svitanje zore, šapne na uho što srcu ti prija dok toneš u njegove ljubavi more. Tada ćeš prvi put spoznati ljubav za koju ni znala da postoji nisi. Napokon spoznati istinsku sreću što cijelog života sanjala ti si. Pogled mu nježan, dodir još blaži, poljupci laki ko pahulje bijele. U radosti tvojoj on utjehu traži, sreći se tvojoj oči mu vesele. Dok vrelin ti dahom dodiruje lice, najsmijelije snove tvoje ostvaruje. Ti možeš potom zaboraviti sve, ali nikada ljubav koju ti daruje. Ako ti osvane tuga na licu, usvitanja rana ili u sutom plavi, to može značiti tek samo jedno. Ljubio te glumac, a ne pjesnik pravi.